uvijek će nas netko raniti. Zlo je uzrok svake boli, svake muke. Je li tako? I dosta ti je samo da postaneš svjestan. Aha, nema veze što sam ranjen nečim, je li tako? Postoji, ja živim u vremenu kada se otkrila, zamislite, antropološka medicina. Kada se metodom hagioterapije toliko posreduje zdravlje. I baš se nekako zainteresiraj, baš se zahvali. Baš budi sretan što si u tom vremenu. Baš nekako oduševi se nečim. Oduševi se. Vidite, stvoritelj je stvoritelj. On je zapravo zamisao, on zamišlja, on je zamislio. On je kao arhitekt, je li tako? Stvoritelj. A riječ tebe spašava. Riječ stvoritelja. Ona je zapravo lijek. Ona zapravo donosi lijek. Donosi informaciju o tebi. Ona te spašava, ta riječ. Ona te oslobađa. Ona te kreira iznova. Ona te oblikuje. A tko to sve čini? Lijek je sami duh, to smo rekli. Duh. Lijek je duh. Duh uvijek u čovjeku gradi. Čini nešto novo. Znači, zamisao, netko je zamislio sada tebe, je li tako? Netko te, evo, rekla bih, oslobodio, donijeti istinu o tebi, donijeti nove informacije, broj dva, a broj tri, duh je lijek koji te liječi, koji te vječno novoga donosi i obnavlja. Dobro je to upamtiti, tako da postaneš svjestan tog duha. Zašto kažem duha? Duha svetoga. Zašto se kaže sveti? Zato što je stvorio nešto neuništivo. Nema gdje ga nema. Stvorio je tebe koji si neuništiv. Onaj je dio koji ne može nitko nikada stvoriti više. Onaj je dio tebe, središte tebe. Tvoju vječnost. Tamo gdje ti ne možeš nestati. Gdje ne možeš prestati. Tamo gdje ti ne sličiš na nikoga. Ne sličiš na svoga oca ni majku. Nego baš nosiš gene svoga stvoritelja. Zamislim. Zato si ti vječan, zato si ti svet. To je sveto područje, to je duhovna duša. I to je neuništivo. Tu si ti ti i tu se zavoli. Brigate što ova ruka malo pala, pa ne zna šta radi. Ajde, oprosti se, oprosti joj. Brigate što nešto ne ide. Ne slušate, znate da ne nosite krivice još, to želim reći. Samo zavoli sebe tamo gdje ti jesi ti. Samo se zadivi. Kako zapravo do duha? Još ću vam i to reći. Tako da se zagledate, kako otkriti duha, hajdemo reći, da vam bude lakše. Da se zagledate u nešto što ne može čovjek stvoriti. U prirodu, u cvijet, u pticu. Sebe u ogledalu. To ne može nitko, nego samo onaj koji sve drži, čitav svemir. I onda se zadivite malo. Uduševite se tom ljepotom cvijeta, tom ljepotom svoje ruke, svoga lica ugledala, tom ljepotom sebe. Sebe. Baš se zadivite. Tako je lijepo što postoji. Tako je lijepo što postoji. Zamisli, ja sam zamisao nečija. Netko je mene htio. Netko je mene izrekao, živi i netko meni djeluje u meni. Pokreće me svaki dan. Sve moje stanice pokreće duh. To je duh sveti.